Danas smo ovdje da prezentiramo nešto što je predmet javnih rasprava u stručnim krugovima, ali i ostalim zainteresiranim u Hrvatskoj ili izvan Hrvatske, a to je Zakon o hrvatskom jeziku. Dugo, dugo godina, sigurno, ja ne znam više koliko, je to jedna bila tema sa raznim varijantama, inače sa mojim prijedlozima. I mislim da nam je svima posebno zadovoljstvo što danas predstavljamo upravo Zakon o hrvatskom jeziku, koji je spreman da krene u javno savjetovanje sa zainteresiranom javnošću. Svrha naravno Zakona o hrvatskom jeziku je svakako zaštita identiteta hrvatskog naroda s jedne strane kroz jezik, jer jezik je materijalno, odnosno nematerijalno dobro i zaista ima obilježje identiteta i obilježava pripadnost nekog naroda. On je nezamjenjivo zajedničko komunikacijsko sredstvo za izražavanje i sporazumijevanje u kojem je potrebno definitivno skrbiti na odgovarajući način. Stoga vlada skrbi o zaštiti i osiguravanju sloboda uporabe hrvatskog jezika, što uključuje svakako i osiguravanje pravnih temelja za njegov daljnji razvoj, jer jezik je jedna statična forma, nego i podložen razvoju i promjenama kroz godine i stoljeća. Ali jednako tako skrbi i o promicanju kulture hrvatskog jezika u službenoj i u javnoj. Zakonom o hrvatskom jeziku koji vam danas predstavljamo utvrđuju se osnovna pravila o službenoj i javnoj uporabi hrvatskog jezika, te se osigurava sustavna i stručna skrb o hrvatskom jeziku. Htio bih podsjetiti da gotovo sve zemlje članice Europske unije sukladno svojim potrebama i vlastitim propisima uporabu svojih službenih ili državnih jezika određuju posebnim zakonima o jeziku ili zakonskim propisima. Ustavom Republike Hrvatske određeno je da je u Hrvatskoj u službenoj uporabi hrvatski standardni jezik pod nazivom hrvatski jezik, ali isto tako da je u uporabi latinično pismo. Hrvatski jezik, odnosno hrvatski standardni jezik, je sustav uređen normom na svim jezičnim razinama. On je autonoman i neovisan u drugim idiomima hrvatskog jezika, te svi uče njegova pravila tijekom cijele vertikalne škole. Hrvatski jezik u svojoj je ukupnosti i cjelovitosti temeljna sastavnica hrvatskog identiteta i hrvatske kulture, koji su dijelovi europskog identiteta i europske kulture. Posebice je to potvrđeno i samim ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, na tome mislim da o tome definitivno dvojbe nema. Posebnost hrvatskog jezika njegova je trodioba na tri ravnopravna narječja, i to čakavsko, hajkavsko i štokavsko, od kojih je štokavsko odabrano kao obrazac za standard. Hrvatski jezik obuhvaća i idiome hrvatskog narječja, te idiome kojima se služi dio Hrvata u inozemstvu poput bunjevačkih, pokrijskog govora, možda hrvatskog, gradišarskog, hrvatskog ili karaškog hrvatskog jezika. Hrvatski državljani imaju pravo na hrvatskom jeziku podnositi peticije Europskom parlamentu i predstavke Europskom ombudsmanu ili ako hoćete na hrvatskom pravobranitelju. Imaju pravo obraćati se ustanovama i savjetodavnim tijelima Europske unije na hrvatskom jeziku, te na hrvatskom jeziku dobivati i odgovor. Kad se Hrvatska predstavlja u svijetu, u kontaktima sa institucijama
bilo Europske unije ili međunarodnim kontaktima, Hrvatska se predstavlja na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu. Ali opravdanim okolnostima mogu se koristiti i drugi strani jezici, pa tako recimo u nekim prigodama, u izlaganjima bilo u Europskoj komisiji ili Europskom parlamentu, moguće je da hrvatski predstavnici pored hrvatskog govore i nekim jezika Europske unije ili međunarodno u nekim prilikama, najčešće to obično engleski i francuski, ali u principu u početku govori obično obično na hrvatskom jeziku. Iako, kažem, u pravilu bi trebalo se predstavljati pogotovo opet osigurano preloženje, simultano preloženje, onda bi predstavljati hrvatske treba govoriti na hrvatskom jeziku. Zakonska regulacija službene i javne uporabe hrvatskog jezika u pravnom je sustavu komplementarna sa Zakonom o uporabi jezika i pisma nacionalnog manjina u Republici Hrvatskoj i ni u kojem slučaju nije u bilo kakvoj kontradiciji. Zakonom o hrvatskom jeziku se potiče uporaba svih idioma hrvatskog jezika, svih funkcionalnih stilova hrvatskog standardnog jezika i hrvatskih povijesnih pisama. Zakonom se ne ograničava sloboda književnog i umjetničkog izražavanja, niti se u bilo kojem obliku ograničava privatna komunikacija.